Sveti Ivan Hrvatski, češki pustinjak, živio je na mjestu današnjeg naselja Svati Jan pod Skalou, okrug Beroun, sredočeski kraj. Bio je sin hrvatskog kralja Gostumila, vladara bijelih Hrvata iz sjeveroistočne Češke i kraljice Elizabete. Živio je u špiljama pokraj rijeke Ledenice posve sam, u gustim i divljim šumama. Moravski knez Borivoj I, oženjen svetom Ludmilom, odjahao je jednog dana u lov, ugledao košutu i pogodio je strijelom iz svoga luka. Nastrijeljena životinja bježala je pred lovcima i pobjegla pod kamenu hrid do velike šume. Iz stijene je tekla čista voda i ranjena košuta je tu legla. Iz njenog vimena teklo je obilje mlijeka, pa su se Borivojevi ljudi napili do mile volje. Iz šume je tada izašao strašan čovjek, sav obrastao i obratio se knezu imenom, iako ga nikada nije vidio. Zašto si ubio moju košutu? Knez i njegovi ljudi su se prestrašili, a knez ga je upitao, tko si ti? Odgovorio je, ja sam kraljević Ivan Hrvatski, živim u toj pustoši 42 ljeta. Nitko me nije nikada vidio do ovoga dana, nego ti. Ubio si mi dobru životinju, koja me hranila cijeli moj vijek, na nesreću tvoju i moju. Knez Borivoj pozvao je Ivana u svoj obližnji dvor u Tetinu. Ivan je to otklonio. Neću ići s tobom, nego mi pošalji svećenika. Knez mu je poslao konja i svećenika, ali Ivan nije sjeo na konja, nego je pješice išao do crkve. Tamo se pričestio, ali nije htio ništa jesti ni piti. Zatim se vratio u svoju šumu i živio tamo do smrti. Uzeo je u ruke papir i crnilo i napisao svoju povijest. Preminuo je na današnji dan, 24. lipnja 904. godine, a pokopala ga je sveta Ludmila. Pripisuju mu se mnoga čudesa, nad njegovim grobom podignuta je crkva u čast Ivana Krstitelja, a kasnije u benediktinska opatija Svati Jan pod Skalou. Na Ivanov grob stoljećima su dolazili brojni hodočasnici sa svih strana svijeta. Jedan je od zaštitnika crkve Svetog Vida u Pragu, a njegov lik se nalazi i na koricama Zagrebačkog rukopisnog misala iz 1690. Tamo piše Ivan Gostumilov, Hrvat pustinjak. U kapeli Svetog Ivana Krstitelja na Gorici Lepoglavskoj glasoviti slikar Ivan Ranger naslikao je i Svetog Ivana Hrvatskog, čovjeka u šumi koji kleči pred raspelom, a za njim su na tlu žezlo i kruna. Ispod njegovog lika piše Sveti Ivan, sin kralja Hrvatske i Dalmacije, pustinjak.